kako i što učiniti po tom pitanju da kvaliteta života, ne samo za mlade, nego za one ljude koji obitavaju tu već godinama, bude što bolja iz perspektive onih stvari koje ćete poduzeti ukoliko budete imali priliku. Mi smo u tom pogledu evo, formirali tu tri poslovne zone, jedna je već odavno završena, a ova druga u Nešpolju je pri kraju što se tiče kapaciteta, radit ćemo na to da još proširimo i ova na trnu isto u fazi stvaranja uvjeta da ljudi mogu investirati. To je svakako osnovni cilj, omogućiti našim stranim investitorima da dođu na ove prostore i da ulažu. I to je svakako osnovna zadaća nas. Šta je naša zadaća? Zadaća rešiti svu infrastrukturu na tim terenima gdje ljudi će investirati i hvala Bogu da danas u poslovnoj zoni Krešpolju Nešpolje ima negdje blizu 50.000 četvornih metara prostora koji se gradi za ove sadašnje ljude koji imaju već svoje proizvodne kapacitete pa i šire, tako da što se tiče toga ja se nadam da će biti buduće zapošljavanja u širokom brilju, što je svakako osnovni uvjet da danas mladi ostaju na ovim prostorima. A u tom pogledu mislim da je stanje što tiče širokog brijega i nije tako loše. To je se moglo vidjeti po ovoj vašoj što smo pravili anketi, da smo mi ono radili, vjerovatno bi neki rekli da smo je režirali za sebe na tu stanje, ocjene su vam. Ja sam zadovoljan što se tiče općeg stanja u svim segmentima društva, pa tako i u gospodarstvu posebno. Najlošije je prošla organ uprave, što je zbog ove percepcije koja je vlada govori na početku prema tim institucijama, uvijek ljudi traže više i bolje. Današnje ja to cijenim i treba raditi uvijek da usluge te budu kvalitetnije i bolje. Hvala puno gospodine Marušiću. U kontekstu poticanja gospodarskog razvoja, što bi vi napravili u tom smislu? Ovo je dakle pitanje po kojega se lome sva koplja. Ovo je pravo pitanje. Znači ovako je stanje. Postoje dva paralelna svijeta koji idu kao dva vlaka uz vjetračce. Nikad se neće u nekoj svijetci naći. Jedan je svijet bogatih, oholih ljudi, a drugo je svijet običnih, mladih ljudi. To je situacija i u širokom brijegu. Dakle, postoje određeni ljudi koji imaju i postoje ljudi koji nemaju. Kako pomiriti ta dva svijeta? Postavlja se logično pitanje zašto strani ulagači godinama ne ulažu u zapadnu Hercegovinu i široki brijeg. Mi znamo što govori na način, postoje gospodarske zone, postoje planove, međutim ja se krećem u drugom svijetu ljudi koji nemaju. Oni bježe iz širokog brijega, tvrdim vam životom, iz moje uže rodbine, mojih prijatelja, poznanika, glavo, bez obzira i niko ih ne može zaustaviti u tom. Postavlja se logično pitanje zašto bježe, zašto odlaze. Kako biste vi spriječili odlazak? Evo kako bi spriječio. Jednostavno bi formirao u širokom rijevu gradskoj upravi, a u poznanju način jedan poseban odjel, poseban ured koji će starati o aplikacijama EU fondova. Ured koji će biti zadužen za svu dokumentaciju domaćih i inozemnih ulagača u široki brijeg i gdje nikakva dokumentacija koju zatraže ne može trajati duže od 20 dana da je oni ishodili da je oni dobiju. Pregolima je preskupa administracija, vlada mito, korupcija i gdje ljudi, inozemni ulagači ne žele ovdje ulagati i bježe. To je vidljivo na svakom koraku. Kad se dogodi jedna situacija, kao što je u Kruševu pravi se tvornica, koliko znam, za preradu povrća, ja to blagoslivljam, ja to pozdravljam, to je savršeno. Jer Blato je idealna lokacija gdje se mogu proizvoditi sve vrste povrća i već se ide u tom smjeru. Zašto se, neka mi odgovori netko da načelnik je ovdje, ali i njega bi pitao, ne formira jedna otkupna stanica duhana u širokom rijelu zapadnoj Hercegovini. Nikome živi uvjet ne može da jedna ne može egzistirati, gdje će ljudi moći dobijati svoj duhan, svi znamo da ga sade i vidimo ga očima,
po prihvatljivim otkupnim cijenama, a sukladno zakonu o duhanu Bosne i Hercegovine. Ja znam taj zakon kako glasi od prve do zadnje stranice. Niko ne može posaditi strugu duhana ukoliko nije potpisao ugovor sa otkupljivačem duhana. Što je se dogodilo sa finom idejom uzgoja smilja gdje sam bio aktivno sudionik toga, gdje smo ja i moji ljudi podijelili ljudima 3000 kašeta smilja besplatno. Neko je to uglasio, ja znam ko je. Dobro. Gdje su druge inicijative? Što ste vi napravili u tom segmentu? Napravio bi u tom smislu, dakle, taj poseban ured za aplikacije EU, smanjenje administracije i dao javni oglas, poziv svim inozemnim domaćim poduzetnicima da ulažu u Široki Brijeg, gdje će biti oslobođeni određeni poreza, subvencija, par godina na poreze, ali gdje će biti u obvezi zaposliti ljude po prihvatljivim plaćama, a ne mizernim, ko što rade, često 500 maraka i tako dalje. To je prvi korak dok i gdje su dječji na dopasi i tako dalje i tako dalje. Ima to puno. Ja potpuno se razumijemo da je nužan kontekst prije odgovora na pitanje, da se trebate referirati na stvari koje se jesu ili nisu radile. Zamolit ću vas još jednom kao kandidate i goste koji su tu sa postavljanjem pitanja da pričamo o stvarima koje su konkretne kao takve aktivnosti. U kojoj mjeri grad može surađivati s poslovnim jedinicama, te kako se to može reflektirati direktno na kvalitetu života građana? Što se tiče suradnje sa poslovnim, na smisli da poslovne... Privatne poduzeće... Imamo tu i do sada, što se tiče kupovine zemljišta, imamo subvencije određene za početku i što se tiče cijena i plaćanja određenih naših pristavi i oslobođenih i prolongiranih u više godina, tako da i do sad smo to radili. Mislim da to nije uopće danas nikakav problem, da su ljudi zadovoljni sa takvim ustupcima. Jasno, gospodine Marušiću, što biste vi napravili u vašim aktivnostima kada govorimo o sinergiji sa privatnim poslovnim jedinicama grada Širokog Brijega i općine? Ta sinergija mora postojati. U Širokom Brijegu imamo velike gospodarske subjekte, velika poduzeća tipa Feala, onoga dole Kablara, te kabeli. I da govorim Medpas i prodajni centri i taj viš, što je to, a postoji na nekolicine malih subjekata, samostalni trgovanski, trgovinski, radni, kafića i to. Međutim, meni su interesantni u prvom redu ovi veliki gospodarski subjekti, mali subjekti mi nisu interesantni u ovom trenutku iz razloga ljudi krpe kraj s krajem. Međutim, postoje veliki gospodarski subjekti koji zapošljavaju gro radne snage u Širokom Brijegu, međutim, radnici su slabo plaćeni. Ukoliko postane način Širokog Brijega, to nije odgovorno. Iako to nije moja nadležnost, održat ću sastanak sa svima njima, pojedinačno i skupno, i štražiti od njih povišenje, plaće za sve djelatnike, a ja imam mehanizme i načine, bojim se nikoga osim Boga, da ih natjeram, da povise plaće djelatnicima u privatnom sektoru, pa taman to da nam predstavlja mandat gradonačelnika. Hvala.